ugodnoj i prijatnoj atmosferi članovi udruženja su zahvalili općinskom načelniku i općinskoj službi na pomoći koju pružaju udruženju i na ovoj gesti. Predsjednik udruženja Nihad Mujaković istakao je da je briga ovim osobama iz godine u godinu sve veća. Iznio je podatak da je od prošle godine do danas zaposleno 6 osoba iz udruženja, od čega su 4 fizioterapeuta. Zahvaljujući pomoći dobrih ljudi, za 2 članice udruženja izgrađene su kuće i sada je njihov život mnogo lakši. Tokom prijema Eldina Mehinagić, pomoćnica općinskog načelnika za boračko, invalidsku i socijalnu zaštitu, opću upravu i društvene djelatnosti, uručila je udruženju slijepih i slabovidnih, ali i članovima udruženja skromne novčane poklone. Svima nama u životu znači kad primijetimo da imamo znakove pažnje od bilo koga sa strane, bez obzira da li to bilo u privatnom, poslovnom ili nekom drugom životu, ali svaka pažnja nema osobe kojoj ne prija. Tako i nama, naravno meni kao predsjedniku udruženja slijepih građana općine Tešan, u kojoj se sastavi naravno općina Maglaj, čiji smo danas u ovom trenutku gosti, puno znači ovaj poziv i naravno ovaj prijem kao i ovo udruženje. Želio bih se zahvaliti prije svega naravno i gospođi Cijaldini i načelniku općine Maglaj, koji su pokazali unazad 2 godine da pažnje treba posvijeti ovom udruženju. Mogu da kažem da je ovu godinu za razliku od prethodne godine još i bolje, još i više, i evo kao što smo i čuli naravno od nadležnih iz općine Maglaj, neće se na ovome stati. A ovako ona je puno, u stvari puno znači, jer opštinska administracija, odnosno načelnik i njegovi stručni saradnici puno pomažu u svakom pogledu. Eto sad kako je krenula ona kontinuirana saradnja, puno se više i lakše prevladavaju sve prepreke uopšte u administraciji, u svemu. Anes Brka od ove godine je student na Fakultetu zdravstvenih studija, odsjek fizioterapija. Vjeruje da će prevladati sve poteškoće, prije svega one koji se odnose na prijevoz od Neđarića do medicinskog fakulteta. Pa za jednu osobu koja je sa oštećenjem vida, na neki način je to nezgodna situacija, ali za čovjeka koji ima želju, znači sve je moguće. Usto naravno tu su i ljudi koji su voljni da pruže podršku. Lijepo je kada čovjek vidi da je neko ima ko je spreman i voljan da pomogne i da izađe u susret. Kada čovjek zna da ima neka osoba, neka grupa ljudi koji su spremni da pruže podršku ljudima poput nas. Odabrao si ovaj fakultet i sad polako. Pa, odabrao sam ovaj fakultet s tim da, znači, završim taj smjer koji sam upisao, jer smatram da mogu i želim i da ću uspjeti uz taj neki čvrst cilj i tu jaku želju i trud. Jer sve uz trud i rad se može, ako čovjek to iskreno želi. Anesu Brke će trebati pomoć, kako nam je kazao, sada bi mu dobro došao kvalitetniji diktafon na kojeg bi snimao predavanja profesora, a onda to preslušavao. To bi mu, kaže, puno pomoglo. Pa evo, vi koji mislite da možete pomoći Anesu ovom mladom čovjeku, pomozite. Za početak, mi vam možemo biti veza, a naš telefon je 032 603 454.